Nalazimo se u Domu sportova na 43. memorijalnom turniru Lovro Ratković, organizacije Hrvatskog akademskog stolnoteniskog kluba Mladost. Drago nam je ove godine što imamo toliko puno natjecatelja prijavljenih, čak 373 iz 3 države, tako da ovogodišnji turnir možemo nazvati i internacionalnim turnirom. Ove godine možemo primijetiti i više publike na tribinama, što nam je izrazito drago. Najviše se tu radi o roditeljima, ali naravno imaju puno prijatelja stolnog tenisa i ljubitelja ovoga sporta. Turnir se održava u čast jednom od suosnivača stolnoteniskog kluba Mladost, gospodinu Ratkoviću, koji je ujedno i doajen hrvatskog sporta. Nadamo se iduće godine da će se natjecatelji odazvati u još većem broju. Nadamo se opet dvorani Doma sportova. Želimo svima ugodan provod na terenu i na tribinama i vidimo se dogodine. Drago mi je vidjeti ovako veliki broj djece i to od najmanjih nogu da su tako veseli i razigrani. Tu ima petogodišnjaka, klinaca, klinceza. Jako mi je drago da ih ta ljubav prati i do juniorskih godina, a i nadalje. Ovo je za mene jedan izazov. Do sada nisam bila u nikakvim vodećim ulogama u sportu. Međutim, u drugim funkcijama iz moje struke i iz različitih drugih hobija imala sam priliku organizirati različite turnire, događaje, manifestacije, voditi udruge, voditi firmu. Tako da mislim da ovo neće biti problem s te organizacijske strane. Očekujem podršku svih članova kluba. Naravno, prije svega mislim na upravu kluba u kojem još imam 4 kolega s kojima zajedno radim, a također mislim i na sve roditelje od kojih se isto očekuje malo veći angažman aktivni u radu udruge.